Hvala gospodine predsjedavajući. Gospodine Plenkoviću, 4. rujna 2020. godine postavila sam vam pitanje u svezi možebitne porezne utaje od strane vašeg režimskog tajkuna Emila Tedeschija na koje nisam dobila odgovor iako ste dužni odgovoriti u roku od 30 dana. Vi svjesno kršite Ustav i Poslovnik Hrvatskoga sabora. Pisala sam vam i dopis na koji isto niste odgovorili. Vi time zapravo kažete da za vas zakoni ne vrijede, već vrijede samo za obične građane. Sukladno vašoj političkoj logici, a putem političkog utjecaja dali ste izabrati Ivana Turudića za predsjednika Visokog kaznenog suda, čovjeka s dužim dosjeom skandala koji je dokazao i svoju nesposobnost kao predsjednik županijskog suda. Kako će izgledati suđenje vašem direktoru JANAF-a Draganu Kovačeviću kad se zna da je Turudićeva sestra radila za JANAF? Hrvatsko pravosuđe ima najnižu vjerodostojnost u očima svojih građana od svih država članica Europske unije. Toj nevjerodostojnosti pridonosi vaša Vlada kroz zaštitu otvorene korupcije kao u slučaju Krš-Pađene, što za posljedicu pak ima da strani investitori zaobilaze Hrvatsku jer u državu u kojoj izvršna vlast tako otvoreno krši zakone, a pravosuđe ne reagira, kapital neće ući. Moje pitanje glasi, jeste li svjesni da su utjecaj na pravosuđe i sprječavanje rada pravosuđa kaznena djela? Hvala lijepa. Gđo. Vidović Krišto, pogledajte malo bolje odgovore koji su vam upućeni sa sjednica Vlade pa ćete onda vidjeti da je na ovo pitanje koje ste spomenuli odgovor u pisanoj formi vama upućen. Dobro je da to javnost zna i drugi zastupnici. Što se tiče izbora sudaca, Hrvatska je prije dosta godina, ne znam da li ste vi to pratili, napustila koncept gdje politika odlučuje tko bira suce. Zato postoji Državno sudbeno vijeće, a jedini političari u Državnom sudbenom vijeću su po jedan predstavnik pozicije i po jedan predstavnik oporbe. Ako je vama to promaklo, vjerojatno mi je promaklo jer niste bili upućeni niti u proces pregovora o pristupanju, niti reforme koje smo poduzimali u pravosuđu. Dobro je da se i o tome informirate i da javnost to zna, da ne bi slučajno negdje ostao dojam da neka politika, neka vlast imenuje suce u RH, pa isto tako i suca kojeg ste ovdje sada spomenuli. Što se tiče reforme pravosuđa, jačanja neovisnosti pravosuđa, to je temeljni cilj politike i naše Vlade i rada ministra pravosuđa, ministra uprave u svim segmentima i na tome ćemo raditi jednako kao i borba protiv korupcije. S te strane vaša pitanja koja mi djeluju ovako više nalik na neke retoričke eskapade, ne znam da li trebaju neki konkretni odgovor, ali slušajući vaše nastupe ovdje u Hrvatskom saboru, ono što primjećujem, vidim da ste jako brzi na difamacijama, brzi ste na etiketiranju, brzi ste na prozivanju ljudi po nacionalnoj osnovi, na lijepljenju etiketa, na nazivanju naše Vlade nekakvom četničkom koalicijom. Sve je to vaš veliki doprinos kulturi dijaloga i javnom diskursu u RH. Otkad ste vi u Saboru, mi smo oduševljeni, obogaćeni smo vašim inicijativama, Hrvatska postaje tolerantnija, ozračje je bolje, ljudi imaju više povjerenja i zaista dajete jedan nemjerljiv doprinos kulturi rada zastupnika u Hrvatskom saboru. Vaše pozivanje na narod ili elite, vidim da o tome isto tako često govorite, je nekakva teza i teze u dubokoj državi, pa moram priznati da su toliko pase, toliko su izlizane, toliko su neinventivne, neoriginalne, da se zaista čudim ko bi mogao i povjerovati u vaše teze. Ne znam da li ih pišete sama ili vam u tome netko pomaže, ali nimalo nisu dojmljive, a još manje korisne. Gospodine Plenkoviću, arogancija je prvenstveno nepristojna, ali je i odraz karakterne nestabilnosti. Naravno nisam zadovoljna odgovorom, ali ja neću nikoga vrijeđati. Moj cilj je pravedna i bogata Hrvatska koja se temelji na istini i vladavini prava. Ogromna većina hrvatskih građana, međunarodne institucije, međunarodni investitori, Europska komisija znaju da hrvatsko pravosuđe nije neovisno. Poznavatelji hrvatskih prilika ili bolje reći neprilika znaju da je vaše pravosuđe prožeto utjecajem udbaške duboke države koju koordinira vaš glavni savjetnik Vladimir Šeks.
U vašem su pravosuđu JNA pravnici glavni igrači, od predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića do državnog tajnika u Ministarstvu pravosuđa Jure Martinovića. Vaš utjecaj na pravosuđe pokazali ste kad ste pred cijelom hrvatskom javnošću priveli bivšeg državnog odvjetnika Cvitana na konferenciju za medije, a drugi dan je zastupnik Tomislav Saucha napustio SDP i prišao vašoj vladajućoj većini. Sada vidimo da je aktualan slučaj zastupnika Vinka Grgića. Zanima me hoće li i on, s obzirom na vaš utjecaj na pravosuđe, završiti u vašoj vladajućoj većini. Svaka zlouporaba, a to nas uči povijest, ne završi dobro. Vi ovim zlouporabama uništavate pravni poredak i osiromašujete hrvatsku naciju. Protiv toga se imaju boriti svi demokratski i slobodno misleći ljudi. Uvaženi predsjedniče Vlade, počet ću od zadnjega. Donirati možete nešto što je vaše, a donirati bez pristanka hrvatskih građana ne možete nešto što je njihovo, a javna sredstva su njihova. Dakle, bilo bi korisnije da imate plan na temelju kojega nabavljate, a ne da već sada razmišljate o viškovima koje ćete potencijalno donirati. Što se tiče javne nabave, ja nisam ovdje, niti sam ovdje izabrana da bih vama vjerovala na riječi ili da bi se išla prešetavati po određenim uredima i onda saznala što se tamo nabavilo. Vi ste ovdje jednako kao i ja da biste pratili pozitivne propise, da biste pratili hrvatski zakon i da biste koristili Zakon o javnoj nabavi kada nabavljate medicinsku opremu, a ne mene informirali o tome da je sve eto u redu, mimo Zakona o javnoj nabavi, što će očito nastaviti i dalje biti praksa. Podsjetila bih na tragu navedenoga da u izvješću posebnog izvjestitelja UN-a o pravu svih na uživanje najviših dostignutih standarda tjelesnog i mentalnog zdravlja u 2017. godini upravo se navodi kako je zdravlje u mnogim zemljama među najprofitabilnijim, ali i najkorumpiranijim sektorima. U tom smislu naši pravni stručnjaci već su upozorili da se borba protiv koronavirusa može itekako povezati s korupcijom. Podsjetit ću i da je u Sloveniji već jedna od zemalja koja je započela istragu o javnoj nabavi pri kupnji medicinske opreme tijekom prvog vala korone i slovenski ministar je svojevremeno ponudio ostavku, a Vlada je bila pod povećalom zbog istrage vezane uz korupciju. Ja bih trebala pretpostaviti da je kod nas sve mimo očiju javnosti idealno. Podsjetit ću da po istraživanjima korupcija u Sloveniji upola manja nego u Hrvatskoj. Pa kako je to moguće? Uzevši u obzir korupcijsku povijest nekih vaših ministara, župana i gradonačelnika, pri čemu je dovoljno navesti zadnji slučaj iz Požege, s pravom možemo sumnjati da se zaobilaženjem Zakona o javnoj nabavi prikrivaju nečiji privatni interesi. Već letimičan pregled firmi koje su vršile nabavu otkrivaju nećake nekih istaknutih HDZ-ovaca, a prava analiza tek slijedi. Hvala. Da, članak 238. uvaženi premijer ničim izazvan proziva mene i saborsku zastupnicu Vidović Krišto implicirajući da je nešto loše to što mi čitamo. Meni je jasno zašto on to čini, zato što nemate odgovor na naše pitanje, na pitanje hrvatskih građana kako smo toliko bogati da doniramo medicinsku opremu i zašto i dalje ne želite pratiti Zakon o javnoj nabavi. A uvaženi magistre Plenkoviću, da vi čitate koliko sam ja čitala i vi biste postali doktor znanosti, a ne tek magistar. Još vam nije kasno. Nastavite. Pa da, poštovani premijeru, nisam ja očekivala da ćete vi meni nešto drugo odgovoriti nego upravo ovo što ste sada i izrekli. Ali imala sam tendenciju postaviti vam ovo pitanje upravo zbog onog što ste vi osobno izgovorili u eter hrvatskoj javnosti prije svega nekoliko dana kada ste se pohvalili da imate istančane radare i filtere i da vam je u 3 sekunde jasno tko ima kakvu agendu i tko vam spina. E pa sad vidite, meni nije jasno kako je ispod tog vašeg tako istančanog radara prošao upravo Mato Čičak spomenuti, načelnik općine Rugvica, predsjednik Skupštine Zagrebačke županije, koji je kao zamjena ušao u Sabor za Dražena Barišića, koji vam je isto očito prošao ispod tog vašeg istančanog radara. Taj gospodin Čičak je zlouporabio položaj, uspio je mimo zakona, ono što drugi građani ne mogu u svega nekoliko dana, svoju nelegalno izgrađenu kuću legalizirati. Svojevremeno su vam ispod tog radara prošli i neki drugi. Promakao vam je jedan Kuščević sa njegovim nekretninama, on je vaš aktualni predsjednik HDZ-a na Otoku. Jedan Tolušić vam je prošao ispod tog radara s nekretninama izvan zakonskih gabarita. Ispod radara vam promiče i gospodin Žinić, aktualni župan i šef HDZ-a Sisačko-moslavački.
Iako gospodin Žinić mjesečno zarađuje 18.000 kuna, iako su oni njegovi članovi, obitelji vlasnici još 4 nekretnina, 3 u Glini, 1 u Petrinji, država ga stambeno zbrinjava po cijeni od 100 kuna. Gospodine predsjedniče Vlade, sve ovo skupa govori i ukazuje na to da ili nemate tako istačane radare kao što se hvalite ili uvodite praksu da za odgovorne dužnosti u državi predlažete HDZ-ovce sklone protuzakonitom djelovanju i raznim korupcijama. Hvala. Poštovani predsjedniče Vlade, evo da bude efektnije, zar nije vaša predstojnica ureda Tena Mišetić slala zastupnicima što će pitati premijera? Istina, nije vam danas nitko postavljao pitanja, ali je postavljao vašim ministrima koji su odgovarali na unaprijed pripremljena pitanja. Niti jedno pitanje koje je bilo konkretno, sadržajno, na njega niste odgovorili. Niti kolegici Selak Raspudić, niti kolegici Vidović Krišto, a ni ostalim zastupnicima ovdje. Dakle, kao ni na moje pitanje hoćete li ovrhe urediti zakonom. Ono što ću ja napraviti kad već spominjete 6. izbornu jedinicu, niste odgovorili ni što će biti s građanima Siska. Osobno ću inicirati sastanak svih zastupnika izabranih u 6. izbornoj jedinici kako bismo vas prisilili da riješite pitanje građana Siska jer očito nemate tu namjeru. Evo sad se gospodin Celjak bori za Sisak, upravo je on glasao protiv spoja Siska na autocestu i protiv novog mosta na Kupi. Dakle, to je ta vaša briga za građane Siska. Dakle, niste im odgovorili na pitanje, pitala vas je kolegica Posavec Krivec, ponovno ste izbjegli odgovor. Dakle, što će biti s ljudima koji su nastradali u ovom potresu, koji nisu socijalni slučajevi, ali su pretrpjeli znatnu štetu? Inicirat ću sastanak, tražimo rješenje, a vi nastavite izbjegavati odgovore i bavite se time tko je što čitao, a tko nije čitao, niste baš dobro prošli u ovom obračunu s kolegicama. Hvala. Govorio sam o onom što je javno procurilo sa vašeg predsjedništva, što ne vidim ni da je kolega Jandroković demantirao, on je samo to kvalificirao kao u interpretacijama kao priglupe izjave, ali ne vidim da je činjenično išta demantirano od onog što je rečeno, gdje je spominjana i moja stranka, navodno, niti to demantiram. Znači, kad govorimo o tome, o visini zadatka i o kritici, šta je kritika, gdje prestaje kritika, a počinje demontiranje države, to mislim da vi ne možete odrediti, niti nemate na to pravo kao predsjednik Vlade. Kad govorimo o visini zadatka, ajmo se podsjetiti šta su HDZ-ovi dužnosnici govorili 2 tjedna nakon potresa. Šta su govorili? Da se previše jede na Baniji, da se previše kuha, pa jedu i oni koji ne bi trebali, da se previše i neracionalno griju ljudi na Baniji, da previše volonteri pomažu pa onda smetaju na Baniji. A u isto vrijeme, svega toga je bilo previše. A kada bi netko rekao da je nečega bilo premalo u odgovoru države, znači u odgovoru ove Vlade koja upravlja državom nakon potresa, to se odmah dočekuje na nož. Neko kaže da u Zagrebu kasni obnova 10 mjeseci nakon potresa i dalje nema obnove u Zagrebu i okolici, državni neprijatelj. Neko kritizira da nije organizirala država prehranu odmah na tom području nekoliko dana nakon potresa, državni neprijatelj. O tome ja govorim. Znači, svaka normalna Vlada kritiku, ukoliko je opće dobro na pameti, koristi da unaprijedi sustav, primjerice sustav civilne zaštite. Kao što ste rekli, ja sam bio na Baniji i najbolje se na terenu vidio što je funkcioniralo, a što nije. I 10 dana nisam zucnuo, niti javno hvalio, niti kritizirao. Nakon toga sam pohvalio što je valjalo, uključujući i lokalni Crveni križ u Glini, više puta javno pohvalio, koji ste spomenuli, i vojsku, i policiju, i vatrogasce, i HGSS, ali isto tako sam bio nezadovoljan sa sustavom civilne zaštite kako je upravljao tom krizom i koordinirao, kako je centralizirano, nije bilo informacija. Znači, iz te perspektive, to je kritika da se unaprijedi stvar i to svakoj normalnoj Vladi bi trebalo biti u interesu, a ne odbacivati svaku kritiku kao podrivanje države. Vrijeme vam je isteklo 12 sekundi. Uvaženi predsjedniče Vlade, jesu li vaši istančani radari koji u 3 sekunde primijete i otkriju svačiju agendu na popravku ili su oni namjerno podešeni tako da kada je korupcija u pitanju ti radari ne rade? I jeste li svjesni da politička stranka koja 30 godina stvara razno razne Žiniće i Žuniće, a na njihov lopovluk ne reagira, ne može biti nositelj obnove potresom porušenog, a inače siromašnog kraja?
Prije 5 godina najavili ste da ćete mijenjati HDZ kako bi HDZ mogao mijenjati korupciju. Pardon, Hrvatsku. A iz svega što smo u tih 5 godina vidjeli, jasno je da možemo zaključiti 2 stvari. Ili niste niti pokušali ili za to niste sposobni. Korupcija je i nadalje glavni zaštitni znak i vezivno tkivo unutar samog HDZ-a. Potresom porušeni domovi, nažalost, nisu jedine slike užasa koje su naši građani promatrali u proteklim danima. Pred našim očima prikazivao se slom pravne države na svim razinama i nove korupcijske afere na koje niste reagirali kako treba. I taman kad smo pomislili da smo sve već vidjeli, da smo se na sve već naviknuli, slučaj g. Žinića, također i g. Darka Puljašića pokazali su da nema tog dna kojeg HDZ nije u stanju nadmašiti. Ja znam da vi niste osobno odgovorni za nedostatak armature i željeza koji se krao u obnovi nakon rata, ali smatram da ste osobno odgovorni za potkopavanje nezavisnih institucija za vrijeme vašeg mandata i zamjeram vam što ste radare za detekciju korupcije maknuli iz nezavisnih institucija kad ih već sami nemate. A s obzirom da ovo ugrožava našu nacionalnu sigurnost, mene zanima mogu li se ti vaši radari uopće popraviti, možete li počistiti iz HDZ-a sve što treba počistiti, a pritom da ne ugrozite parlamentarnu većinu? Uvaženi predsjedniče Vlade, a znate li vi gdje ste vi Hrvatsku gurnuli od koncepta pravne države i vladavine prava? Stotine milja, kilometara, nepovratno, nažalost, do daljnjeg. Žao mi je što ovako brzi, kao što ste brzi u defamiranju oporbe, niste brzi u smjeni kompromitiranih ministara i ostalih kompromitiranih visoko pozicioniranih članova HDZ-a. Kada govorite o tome da institucije nisu oslabljene, pa recite mi molim vas koji je to korumpirani HDZ-ovac zapravo odgulio i odslužio svoju kaznu kako spada? Koliko je pravomoćnih presuda i zašto ih nema? Što je sa vašim koalicijskim partnerima? Što je sa kaznenim postupcima protiv Milana Bandića, u sprezi ste s njim od početka mandata, ne ovog nego onog ranijeg, unutar Grada Zagreba? A ako pričamo o obnovi nakon rata, mene užasno zabrinjava i to doista smatram prijetnjom našoj općoj dobrobiti, državnoj dobrobiti, to minoriziranje kriminala koji se tamo dogodio. I da, doista, neki dužnosnici su tu upleli svoje prste i pridružili se kvalificiranju tog kriminala kokošarenjem. Znate šta je kokošarenje? Kokošarenje je odnos politike prema zakonima, prema pravilima, prema radu nezavisnih državnih tijela. To je ono u čemu ste se, moram priznati, i vi iskazali do sada. Ako pričamo o ovlastima tijela, što je primjerice sa strategijom suzbijanja korupcije? Važećoj je istekao rok trajanja krajem prošle godine, nova nije nigdje u pripremi. Evo tu je ministar resorni, ne znam što će u njoj uopće stajati. Što je sa Zakonom o sprječavanju sukoba interesa? Trebao se mijenjati još od početka mog mandata 2013. godine, a svaka izmjena najavljivala se na način da se dodatno slabe i ono malo ovlasti što je u njima ostalo. Naša strategija suzbijanja borbe protiv korupcije izgleda kao dječja slikovnica od koje ne strahuje nitko. To je sve vaša odgovornost. Dakle, ajmo najprije što se tiče ovih mangupa u vlastitim redovima, nisam slučajno to spomenuo i nabrojali ste određene pojedine slučajeve koji su također većina od njih bivši, a neki rehabilitirani, ali ovdje ja sam spomenuo točno jednu stvar, nisam išao na sve ove koje smo vam mi sugerirali interpelacijama i zahtjevima za opoziv pa ste nas svi smijali i izvrijeđali, onda ste ih sve smijenili jer da ste s njima išli na izbore ne bi bilo 25 razlike. Inače, na izborima se ne utvrđuje istina. Na izborima ljudi dakle, na sudu se donose odluke temeljem dokaza, a na izborima se odlučuje temeljem dojma. To što su građani imali dojam da bi vi bolje vodili Vladu od drugih kandidata, možda više govori o drugim kandidatima nego o vama. Ali dobro, možemo i to raspravljati. Dakle, može radar da pogriješi jednom, ali brate, ne može u Požegi 6 puta. Ovo su sve ljudi koji sam ja nabrojao, koji su za vrijeme vaše Vlade, dakle dok ste vi bili čelnik, promovirani. I ovaj što je bio u Saboru, svi su oni izabrani 2017. Vi ste to 2016. Što se tiče izbora suradnika, ugledajte se vi na mene. Jednog mog zamjenika ste stavili za informiranje povjerenika, jedan moj pomoćnik vam je potpredsjednik, jedna kolegica je u Crvenom križu, ozlijedila se na potresom pogođenom području. Prema tome,
Čini mi se da moji radari su bolji. Ako ste vi nas detektirali, gđu. Daliju, detektirali 10.000 km lijevo od centra, znači da radari rade, da su međutim taj sustav AP70 radarski, Andrej Plenković 1908, mislim da treba ići na remont što se tiče Požege i naravno želim vam još puno uspješnih detekcija, ne sumnjate i mi ćemo vam pomoći. Zahvaljujem.